Tri slova CRV pojam su u svijetu SUV-ova, naročito za one korisnike koji traže veliki i komforan automobil koji je sposoban napraviti i puno toga izvan asfalta. Dakle, sad se upravo nalazim u Hondi CRV, najnovijem modelu iz Honde. Dostupan inače samo sa 2.0-litrenim benzinskim motorom u hibridnoj izvedbi, dakle gdje mu snagu daje dodatno i elektromotor. Ukupna snaga cijelog sustava je inače 184 konjske snage, tako da raspolaže sa dovoljno snage za velike brzine za ubrzavanja. Možete inače birati između dvije opcije, dakle samo s prednjim pogonom ili pogonom na sva četiri kotača. Ova tu verzija dolazi sa pogonom na sve četiri kotača, dakle možemo slobodno sići van asfalta, automobil je dovoljno izdignut iznad tla, komforan je, prostoran je unutra u samom interijeru, ali opremljen je i sa nekakvim naprednim tehnologijama. Ono što je kod Honda CRV mene fasciniralo je popis dodatne opreme. Dakle, on je vrlo malen, ja ću sada pronaći taj popis. Dakle, ovo tu bi bio popis cjelokupne opreme na Honda CRV. Ovo je osnovni paket ovdje, Elegance, i sve ovo što se nalazi dakle u ovom prvom stupcu do kraja i praktički do kraja drugog stupca je dio osnovnog paketa. Dakle, tu su i kožna sjedala, i LED svjetla, veliki ekran od 10 inča, unutrašnji isto tako dodatni ekran ispred vozača. A ovo je dodatna oprema Advance u kojoj se nalazi, kao što možete vidjeti, dakle, grijanje stražnjih sjedala, prednja su već uključena, prednje ventilirajuća sjedala, dakle možemo se preko ljeta hladiti, multisustav kamere. Imamo inače u dodatnoj opremi i Bose premium audio sustav s ukupno 12 zvučnika, ali ja ću se sad vratiti na ovaj tu multi-view sustav kamera. To je nešto što sam po prvi put vidio na nekom automobilu, što me jako iznenadilo. Dakle, ukoliko u vožnji pritisnem ovu tu tipkicu na pokazivaču smjera, odnosno žmigavcu, na ovom tu ekranu će se prikazati slika sa kamere smještene na donjem dijelu desnog retrovizora. A isto to ću dobiti ukoliko i napravim samo desni žmigavac. Znači, ukoliko potegnem desni žmigavac u on poziciju, u tom slučaju će se svaki put kamera aktivirati. Naravno, mogu to sve isključivati. Ovdje se sad nalazi operativni sustav gdje primjećujemo dakle lijepe ikone, jako puno toga, gdje se mogu vidjeti aplikacije, Bluetooth i Android Auto. Mi ćemo to uskoro isprobati. Dakle, moguće je pratiti jako puno toga što se događa u vožnji. Imamo inače i DAB sustav, različite postavke vozila. Evo sad se ovdje nalazi, dakle, vidimo i one standardne, ali mene puno više zanima ovo tu. Dakle, upozorenje na približavanje vozilu ispred, da će nas automobil upozoriti. Prilagodljiva brzina tempomatu zavojima, dakle, kada ulazimo u zavoj, da automobil se prilagođava brzini, bez obzira što smo mi odabrali nekakvu brzinu. Što još imamo? Postavka za ublažavanje silaska ceste, zvučni signal pri zadržavanju trake. Dakle, automobil će zadržavati i voznu traku u vožnji. Ja sam to već isprobao, jako lijepo radi. Dakle, nema šetanja vozila lijevo-desno. Kamera uspjeva jako dobro locirati vozilo unutar samih bijelih linija. Tako da ima jako puno toga u dodatnim opcijama u samom postavu automobila. Vrata električna su dakle kod prtljažnika u pitanju ovdje, a idemo pogledati sada i Android Auto. Dakle, povezuje se inače preko žice. Nije podržano kod Android Auta povezivanje putem Bluetootha, dakle bežično. A kada se vratimo na ekran, imamo dakle tu nekakav live promet. Mi smo sada nalazimo se pored rijeke Save u blizini Zagreba. A tu nam je prikaz svih aplikacija. Možemo aktivirati bilo koju od njih, recimo Weather. Dakle, tu možemo saznati i za sljedeće dane. Možemo slušati glazbu preko Spotify servisa, čitati različite poruke. Recimo, preko SmartThings aplikacije možemo pristupiti i čak nekim uređajima pametnog doma kod kuće. Tako da u tom slučaju imamo i tu opciju. Evo, možemo dakle slušati tu muziku koju imam preko Spotify-a. Sve poruke koje dolaze mogu se iščitavati, bilo znači Google chat, koje su još tu ovdje, dakle WhatsApp,
Viber i sve ono ostalo što može biti instalirano Telegram, dakle poruka će biti pročitana, a ukoliko želimo možemo odmah odgovoriti glasovno, dakle dovoljno će biti samo da potvrdimo glasovnu poruku, kažemo što želimo i automobil će, dakle, odnosno sustav će poslati poruku dok mi uopće ne skidamo uopće ruke sa kola upravljača. Ono što mi se sviđa u Hondi je nešto malo standardni, klasični sustav ravnih linija. Primjetna ovdje isto jedna metalizirana ploča, pa onda tu lijepa rešetkasta površina koja se inače nalazi po cijeloj širini vozila. Tu se nalaze i lijepi ovi tu prekidači vezani za usmjeravanje zraka. Honda je zadržala ove tu prekidače vezane za klimu. Dakle, to je ono nešto što je ovih dana jako aktualno u svijetu automobilizma, gdje Euro NCAP kaže da će automobilske tvrtke koje ovakve komande prebacuju na ekran, što je bio trend nekakvih zadnjih godina, kažnjavati sa manjim brojem bodova, tako da Honda je već spremna za takve stvari. Inače, imamo tu i dva USB-a, USB-C i odmah USB-A, a imamo ovdje i opciju da smjestimo, dakle, telefon na sami punjač. Evo, sad ćemo vidjeti. Dakle, sad će nam se početi puniti. Evo ga, krenulo. Dakle, imamo 58% baterije. Baterija se nadopunjava u vožnji. Ovaj tu prostor je dovoljno širok, a interesantno je i da površina na kojoj naliježe telefon je takva da ima telefon gripa i neće se pomicati u vožnji, što je također dobro. Imamo inače driving mode, dakle, možemo birati između sportskog načina, normalnoga, ekonomičnoga i snow. Koliko se krećemo po nekakvoj nizbrdici, tako možemo aktivirati ovu tipku gdje će automobil kočiti, ne moramo mi kočiti kočnicama. Ovdje su standardne tipke od mjenjača, dakle parking, reverse, neutral i drive, odnosno braking. Kada se isto tako spuštamo negdje, ne moramo kočiti kočnicom, već možemo koristiti braking sustav. A ovo je jedna vrlo korisna funkcija koja se zadržava i nakon isključivanja vozila. Dakle, brake hold, kada se nalazimo na semaforu, ne moramo svaki put isključivati, dakle, onaj drive, što u pravilu se to ni preporuča, ali ne moramo niti držati papučicu kočnice pritisnuti, već automobil čim se zaustavimo, u biti će ga zadržavati i to je isto zgodno. Honda je jako prostrana, sad ćete to i vidjeti, ali je i tako komforan ulazak u vozilo, dakle stražnja vrata se otvaraju praktički pod 90 stupnjeva, tako da vrlo lako je ući u vozilo. Imamo puno prostora za noge, dakle jako, jako puno, evo možete vidjeti. Inače možemo i ovaj tu naslov podešavati, sad ćemo vidjeti dakle, kako se naslov podešava, vidite. Možemo napraviti to ili otići skroz u položaj praktički za spavanje. Znači, to je zgodno. Ali zgodna je i još jedna stvar, a to je da sjedalo se može pomicati po dužini, dakle napred-nazad. I na taj način možemo utjecati na prtljažnik, dakle koliko nam je potrebno prostora prtljažniku, odnosno koliko trebamo malo više prostora za noge dok sjedimo u vozilu. A iznad mene gore se nalazi panoramski krov sa krovnim otvorom, dakle mogu u bilo kojem trenutku dobiti svjetlo, ukoliko mi smeta mogu ga zatvoriti, dobiti svježi nekakav zrak. Vozilo je dovoljno visoko, dakle da možemo otići i van prometnica, odnosno asfalta. A ja sad idem do prtljažnika i njega ću otvoriti, dakle, električno. Tako da prtljažnik se, dakle, otvara električno, isto na taj način i zatvara. Tu nam je oznaka EHEV, dakle električni nekakav pogon. Imamo lijepa stražna i prednja LED svjetla, uključena već serijski, dakle sva su full LED, i dnevna i klasična svjetla koja se koriste. Tako da Honda je ponovo oduševila sa CR-V-om, dakle veliki automobil, širok, prostran, dovoljno snažan, nije toliko responzivan na gasu koliko biste možda očekivali automobila sa 184 konjske snage, ali u pravilu kada uključimo sport način, dobit ćemo tu snagu. Automobil, dakle, uz CVT mjenjač prenosi snagu dosta tiho, bestrzajno, a u pravilu takav način vožnje i zahtjeva nekako malo privikavanje. Dakle, kada startamo sa hibridom, krećemo na struju i kada primijetimo da će nam se uključiti benzinski motor, tada naglo jako stisnemo papučicu gasa kako bismo forsirali i električni i benzinski. Na taj način ćemo biti smanjiti potrošnju pri startu. Dakle, nemojte kretati lagano i pustiti da auto ide prvo na struju, a zatim na benzin, već ga nakon toga što pritisnete, dakle, papučicu gasa snažno,
otpustite nakon nekog vremena, automobil će ponovo nastaviti voziti se na struju. Iz svega navedenog jasno je da je ovo automobil koji je namijenjen za vožnje van grada, ali uz hibridni pogon gdje se može smanjiti jako potrošnja, on je dobar i za grad, tako da u pravilu na ovaj način imamo automobil koji nam omogućuje sve uvjete vožnje, dakle možemo se uputiti daleko na nekako duže putovanje gdje ćemo napraviti po 600-700 km sa jednim punjenjem rezervoara, ali ćemo u gradu se isto tako ugodno voziti na struju, dakle nećemo stvarati nekakvu buku kada prilazimo svoje garaži, kada ujutro ustajemo, nećemo probuditi susjede. I Honda je se ponovo pokazala kao dobar brend sa dobrim automobilom, a CR-V oznaka ide dalje i idemo isto tako isprobati i nekakve nove mogućnosti koje nudi, a naročito me fascinira u pravilu ono što sam već spomenuo, a to je dakle uključivanje kamere na desnom retrovizoru i bolja preglednost u vožnji.